Dok je jednima glava u oblacima i razmišljaju o promjeni svakodnevnice, drugi poduzimaju prve korake. Ako se možete zamisliti na zelenom otoku sreće, simboliziranom s djetelinom sa 4 lista, onda bi Irska mogla biti vaša iduća destinacija. Tvrtka Musgrave nudi izvrsne prilike za vozače kamiona i skladišne radnike. Ono što je potrebno za prijavu vozača C ili C i E kategorije je valjana vozačka dozvola, kod 95 i taho kartica vozača. U Musgravu imamo školu za vozače, dakle svatko tko radi u Musgravu barem 6 mjeseci može se prijaviti ondje, napredovati sa pozicije skladišnog radnika, postati vozač C ili nakon nekog vremena vozač C i E kategorije. Osim napredovanja, ono što novo zaposlene radnike očekuju su i izvanredni radni uvjeti. Besplatan smještaj, podršku pri preseljenju obitelji te sveobuhvatna prilagodba na život u Irskoj. Dakle, nije ni čudo što ovakva ponuda postaje hit među hrvatskim radnicima. We would find that Croatian people are very resilient and that they have great experience. They come from a good educational background. And a lot of Croatian colleagues that have joined us over the last 10 years have progressed into management roles, trainer roles. They're now driving trucks. They're now providing training to new people that were onboarding. So really, if someone has a will, we will develop and teach them the skill. Ipak, radni zadaci na terenu poput vožnje i skladištenja nisu jedini. Ova irska tvrtka nudi širok spektar poslova za različite vještine i interese. We're also looking for people that work in IT sectors. We have a Musgrave careers page where all of our roles are listed. We're also looking for people that might be interested in working in our retail partner stores. So maybe butchers, bakers, deli assistants, merchandisers, till assistants. Kako se broj radnika povećava, raste i potreba za popunjavanjem dodatnih radnih mjesta. S napretkom tvrtke, potreba za novim zaposlenicima postaje sve izraženija. Tvrtka broji preko 41 tisuću zaposlenih, što je zaista ogroman broj. To je najveći privatni poslodavac u Irskoj. I zaista zbog tog broja ljudi stalno smo u potrazi za novim ljudima. Daćemo vam najbolje moguće preporuke. Uz profesionalni razvoj pruža se nešto još važnije, razumijevanje i ravnopravnost. Stoga, ako imate želju za napredovanjem, vaš sljedeći korak je ispunjenje kratkog formulara koji će vam približiti viziju i način rada tvrtke. Na ovoj našoj kampanji do sada, kad smo bili u Zagrebu i u Rijeci, upoznali smo otprilike do 100 ljudi. Možda onako koji još uvijek u nedoumici, mi u regiji Dublina imamo otprilike 70 hrvatskih vozača koji su se priključili Musgravu tijekom ove godine i prijašnjih godina, koji su napredovali u svojim pozicijama. Hrvatski vozači pokazali su izniman napredak u svojim karijerama, zahvaljujući potpori i pozitivnom radnom okruženju koje im je omogućeno. Tvrtka Musgrave je mjesto koje nema nikakvu razinu tolerancije prema diskriminaciji, bilo da se radi o vjerskoj, nacionalnoj, seksualnoj, nije bitno čemu. Definitivno je mjesto koje njeguje transparentnost, iskrenost, otvorenost, ljubaznost, komunikativnost. Popis pogodnosti je dug, ali upravo je to ono što Irci najviše cijene. Dobar rad, profesionalnost i osmijeh na licu svakog zaposlenika. Taj osmijeh postaje još veći na kraju godine. Plaća vozača kreće se između 45 i 65 tisuća eura. Uz to, nakon 10 godina rada stječe se pravo na mirovinu od 2600 eura. Our salaries range, I suppose if you start with warehousing, if someone comes in and works in one of our warehouses from a netto perspective, depending on people's circumstances, you'd be looking at maybe 32 to 35,000 a year. Tvrtka koristi i detaljno razrađene programe i jasne protokole. Ovo omogućuje precizno planiranje i organizaciju rada, osiguravajući optimalnu izvedbu i efikasnost. Our drivers would never sleep in their truck. If they work an average of 8 to 10 hours a day, your trucks are loaded for you in accordance to the sequence of which it will be delivered. So it's a very structured, organized role. We call it very much clean driving. So drivers are literally just wheeling the combis off the back of the tail lift. Obavljenim poslom radnici ne samo da ostvaruju financijsku korist, već stječu i status koji im omogućuje punu integraciju u irski sustav. Nakon određenog vremena
rada u kompaniji, vi ćete svake godine dobivati dionice kompanije, bit ćete puni član irskog zakonodavnog sustava, obzirom da ste prijavljeni direktno za irsku kompaniju, dakle možete koristiti sve benefite i mirovinskog i zdravstvenog sustava. Musgrave je očito mislio na sve. Za one bez osnovnog znanja engleskog organizirane su jezične lekcije. Ako vam nedostaje vozačka dozvola, njihova vozačka akademija stoji vam na raspolaganju. Ukoliko želite dovesti vašu ženu, potrudit ćemo se pronaći posao za nju. Ukoliko ne u Musgrave-u, u nekoj od naših partnerskih kompanija. Ukoliko želite dovesti vašu djecu, upisat ćemo ih u vrtiće, upisat ćemo ih u škole. Irci su osigurali sve potrebne pripreme za vaš novi početak. Jedini uvjet za ulazak u ovu uzbudljivu životnu avanturu je da imate više od 23 godine.